lijepa, dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam, želim srdačnu dobrodošlicu novo izabranoj predsjednici Europske komisije Ursuli von der Leyen, koju mi jako dobro poznamo i koja je u svojoj dosadašnjoj dužnosti kao ministrice obrane u njemačkoj vladi sjajno surađivala sa našim potpredsjednikom vlade i ministrom obrane Damirom Krstičevićem, koji šalje pozdrave, ali nažalost danas nije u Zagrebu, pa ne može biti nazočan na ovom sastanku. Jako sam zadovoljan da je nakon zahtjevnih pregovora na razini Europskog vijeća u konačnici konsenzualni stav šefova država i vlada bio da preporučimo Europskom parlamentu da izglasa povjerenje Ursuli von der Leyen kao novoj predsjednici Europske komisije, a njoj i njenom timu čestitam još jednom na predstavljanju programa, predstavljanju ambicija za Europu u sljedećih 5 godina, koje su dobili, kao što vidite, većinsku podršku zastupnika u Europskom parlamentu. Naravno da mi je posebno drago da Ursula von der Leyen dolazi iz obitelji Europske pučke stranke, kojoj pripadam i ja i Hrvatska demokratska zajednica kao najsnažnija stranka u parlamentarnoj većini. Činjenica da je pred Europom izrazito puno izazova, a da upravo ova najveća europska obitelj u svojim programskim odrednicama, u svom programu, pa i rezultatima europskih izbora, uvjeren sam, nudi rješenja za sve stanovnike našega kontinenta. S te strane, mi ćemo kao članica koja je najmlađa po stažu u Europskoj uniji, dakle upravo smo navršili 6. godišnjicu našega članstva, a već nas od 1. svibnja čeka najzahtjevniji do sada međunarodni angažman, a to je predsjedanje Vijećem Europske unije, sa svoje strane dati doprinos u realizaciji i programa buduće Europske komisije i strateškoga programa koje je usvojilo Europsko vijeće, da ćemo svoj doprinos usvajanju višegodišnjeg financijskog okvira, dakle proračuna za sljedećih 7 godina u razdoblju 2021-2027, koji će sasvim jasno odrediti političke prioritete i razvoj i djelovanje Unije i njenih institucija u sljedećim godinama. Današnji susret iskoristit ćemo kako bismo novoj predsjednici Europske komisije predstavili specifičnosti koje su za Hrvatsku u ovom trenutku jako važne. Hrvatska je zemlja koja još uvijek lovi korak u razvojnom smislu, ne samo sa starim članicama Unije, nego i sa onima koji su ušli u Uniju 2004. odnosno 2007. I mi smo jedna od zemalja koja traži da kroz konvergenciju, dakle da polako dižemo naš stupanj razvoja, investicija, jačanja gospodarstva, socijalne uključenosti, kvalitete života naših građana, dođemo na onu razinu koja je primjerena onima koji su razvijeni u okviru naše europske obitelji. To je misao vodilja hrvatske politike i ovoga što mi kao izrazito proeuropski usmjerena vlada činimo. Druga stvar bit će također da izrazimo naše ambicije prema ispunjavanju svih kriterija za ulazak u šengenski prostor kao jedna od dvije dublje integracije koje Hrvatska želi. Također da predstavimo naše planove o strategiji uvođenja eura, osobito nakon što je dobro prihvaćeno naše pismo namjere za ulazak u europski tečajni mehanizam 2 od strane Eurogrupe. Dakle, to su dva okvira koji su nam izrazito važni uz konvergenciju, a to znači bolja apsorpcija europskih fondova, više ulaganja u Republici Hrvatskoj kroz redistributivnu snagu europskog proračuna. Mi ćemo kroz naše predsjedanje nastojati da se završe ovi veliki procesi, vidjet ćemo što će biti sa Brexitom, zato i vjerujem da će nam i nova predsjednica komisije danas kazati svoje procjene nakon instalacije novoga premijera u Londonu. Nastojat ćemo zajednički djelovati na jednom pitanju po kojem predsjednica von der Leyen, siguran sam, ima vrlo jasne i čvrste stavove, jer je u 2 mandata bila ministrica i socijalne politike u njemačkim vladama,
a za nas je kao Hrvatsku pitanje demografskog izazova izrazito važno. To nije samo naše pitanje, to je horizontalno pitanje brojnih evropskih zemalja. Otprilike polovica članica Unije ima negativni prirodni prirast i mi želimo da nakon što je ušla ta referenca u strateški program u dokumentu Vijeća, bude prepoznata i u radnim dokumentima i planovima Europske komisije. Premda znamo da je to nacionalna nadležnost, s obzirom na veličinu ovoga problema, očekujemo da bi to bilo sjajno kada bi države članice, njihovi građani osjetili da Europska unija pomaže u rješenju onoga što je ključno za naš opstanak kao država i naravno kao naroda. Mi ćemo danas nastojati da iskažemo spremnost da u okviru ideje koju je predsjednica von der Leyen iznijela u Europskom parlamentu, a to je da se na jednoj konferenciji o budućnosti Europe u 2020. pokušaju naći rješenja za prevladavanje onoga aspekta koji se naziva eventualni demokratski deficit na razini Europske unije, to jest jačanja demokratskog legitimiteta, što po meni, a to sam i rekao na sastanku Europskog vijeća nakon što smo predložili novu predsjednicu komisije, znači da se ne možemo praviti da ne vidimo da je slon u sobi, a taj slon u sobi je sustav precizirana jačanja i shvaćanja koncepta glavnoga, to jest špicen kandidata na europskim izborima, kako bismo iduće izbore za Europski parlament, koji će biti 2024. organizirali na način da baš sve političke grupacije, svi koji izlaze u taj izborni sastanak ili susret sa građanima, znaju što on točno znači prije i poslije izbora. I to je, čini mi se, bila jedna od bitnih poruka koju je predsjednica von der Leyen kazala pred europskim zastupnicima i koju ćemo mi sa svoje strane snažno podržati. Na kraju samo bih rekao da ćemo također i predstaviti našu ideju da se za vrijeme hrvatskog predsjedanja ovdje u svibnju u Europskom tjednu održi sastanak na vrhu koji će biti između članica Europske unije i država jugoistoka Europe. Želimo poslati političku poruku da 20 godina nakon onog zagrebačkog sastanka u studenome 2000. napravimo jedan sastanak koji će biti referentan za europski put naših susjeda. Jer oni svi žele neki brže, neki malo možda polaganije prema Europi. I s te strane očekujem izvrsne razgovore i želim puno uspjeha u daljnim pripremama i radu novoj predsjednici Europske komisije. Ursula, dobrodošla. Hvala predsjedniče vlade. Sada bih pozvao i novo izabranu predsjednicu Europske komisije, gospođu Ursulu von der Leyen, također da se obrati. Yes, thank you so much. Thank you very much for the very warm welcome I receive here. It was very important for me to come immediately to Zagreb after I visited Berlin, Paris and Warsaw. Croatia, as you said, is one of the youngest members of the European Union, but an outstanding one. The fact that with the beginning of next year you will be the presidency of the European Union shows that Croatia is a tremendous success story of the European Union, and I know that your country is a role model for many, many other countries. So my respect and congratulations from the bottom of my heart for these achievements. Andrej, I'm personally very grateful for your strong support, the strong support you gave me during my candidacy as President of the European Commission. I really appreciate that. Indeed, today we have a lot of topics to discuss. First of all, of course, we will discuss the political guidelines I published 2 weeks ago. And we will have major topics to look into, be it the topic of security, whether it's Frontex or the European Defence Union, the huge topic indeed of innovation and digitalization, which is indeed linked to skilled personnel, and the question of demography and demographic change. And yes, I know how the demographic change is, but I think there are a lot of opportunities in it if we tackle it the right way. Many topics are a national responsibility, but the European Union can support a lot.
Topic number one is a good reconciliation of work and family for young parents, because we know if both have access to work and time for the children, the infrastructure they need, like childcare and subsidies that are necessary, the courage to take over responsibility for the own income and for children is growing, and the perspective in the country is growing too. There's the second point, that is the whole topic of workforce and workplace for people that are of elder age, an interesting one. And if we look at the global map and we look ahead 20, 30, 40 years, we know that many, many countries of the northern part of the globe will face demographic change. And if us in Europe, we are the front runner and the role model how to deal with that and how to manage that, we can export a lot and benefit a lot from it. So this will be a topic where I'm very eager to work together with you, as I come from a region that has the same experience as you have, and there are ways to turn it into an opportunity. Of course, we will have on the agenda topics that are special interest for Croatia, indeed, the multi-annual financial framework that has to be discussed with all the ifs and buts around, and of course, the process of access to the Eurozone and access to the Schengen area. I highly honor the enormous efforts Croatia has undertaken to go into that process, and we all know it has to be crowned by an unanimous agreement by the Council, so I'm at your side to proceed in that. I'm very much looking forward to listen carefully to Andrej Plenković, what the goals for the presidency is concerned. It is important for me to hear and to listen to you what is of special interest for you and where the emphasis is. In general, once again, let me say I'm very glad to be here. I know I'm here with friends, friends that are working hard for a strong European Union. And my political goal is to rebalance this European Union, to rebalance between East and West, South and North, to rebalance between small and larger countries or younger and older countries, because we all know, whatever category we think we are in, we all know we will only tackle all these topics and problems if we are united, if we are prosperous, if we are strong. And I know that the world is calling for more Europe and needs a strong European voice. And this can only be achieved if we are united. So thank you for having me here. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you.